Tehnologija uzgoju krumpira nam pomaže da na pravovremen način primjenimo agrotehničke mjere, da to napravimo preciznije nego prije, brže i na taj način doprinesemo većoj proizvodnji krumpira, zdravijem krumpiru i što kvalitetnijem proizvodu na tržištu. Upotrebom dronova monitoringu i primjeni sredstava za zaštitu bilja smanjujemo troškove ukupne proizvodnje i smanjujemo negativan utjecaj proizvodnje na okoliš. A poljoprivrednici danas moraju pratiti nove tehnologije i strojeve koji više nisu samo za obradu zemlje. Danas je digitalizacija poljoprivrede u punom jeku i danas se koriste tehnologije koje do sada stvarno nisu bile korištene. Dronovi u ovom slučaju služe za praćenje stanja vegetacije i snimaju spektre koje ljudsko oko ne može vidjeti. Na taj način je moguće vidjeti promjene u biljkama prije nego što ih uopće može ljudsko oko vidjeti.